Poštovani gledatelji, 18 sati, pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što izdvajamo. Održan osnivački sabor stranke Dom i nacionalno okupljanje. Obilna kiša izazvala probleme u Zagrebu. Koristi srce za djelovanje. Akcija povodom svjetskog dana srca. Hrvatska politička scena bogatija je za još jednu stranku. Održan je osnivački sabor stranke Dom i nacionalno okupljanje. Izabrano je vodstvo stranke. Za predsjednika jednoglasno izabran Mario Radić, dok su potpredsjednici Branka Lozo, Igor Peternelli i Damir Biloglav. Istaknuto je da ne žele izazivati podjele, već pozivaju na okupljanje i zajedništvo. Pred nešto više od 400 ljudi održan je osnivački sabor stranke Dom i nacionalno okupljanje, a za predsjednika stranke jednoglasno izabran Mario Radić. Vi ste oni koji smo se ponovo okupili, nada nikad ne umire. Vi ste oni koji ćete ponovo zapaliti plan na nove pobjede. Zahvaljujemo od sveg srca. Mislili su neki da nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali skriti. Znate kako to ide. A pogledajte koliko nas ima. Nestanemo svi u odboranu. Za potpredsjednike stranke izabrani su Branka Lozo, Igor Peternel i Damir Biloglav. Znate zašto smo mi tu? Mi smo tu jer nemamo luksuz pobjeći, kako oni kažu, podvijena repa, kukavički. Mi smo tu jer nismo odustali od Hrvatske, mi smo tu jer znamo šta je dom, znamo šta je nacionalno se okupiti za naš dom i mi smo tu da vratimo vjeru hrvatskom narodu koju oni nikad neće uspjeti do kraja ubiti. Dok je hrvatskog naroda, mi ćemo biti tu. Istaknuto je kako stranka Dom i nacionalno okupljanje ne želi izazivati podjele, već suprotno. Pozivaju na okupljanje i zajedništvo. Pozivam sve naše prijatelje iz drugih stranaka, pozivam sve nezavisne intelektualce, tu ima puno ljudi koje nisam ovom prilikom pozdravio, ja se ispričavam mnogima od vas. Pozivam vas da pod ovom egidom, koje je Dom i nacionalno okupljanje, da se svi malo spustimo, da svi malo budemo ponizni, da pokušamo vratiti prave, poštene, čvrste ljude u politiku. Jer kao što smo vidjeli u ovom proteklom periodu, neke ljude politika deformira. Pa onda ti deformirani ljudi deformiraju politike. Uzalud su programi, uzalud je sve. Ako niste do kraja čovjek i ako ne znate na pravi način služiti svojoj domovini. Ja vas pozdravljam još jedanput sve. Pogledajte se međusobno. Ovo je iskra koja će zapaliti ponovo hrvatsku nacionalnu politiku. A neke nacionalne stranke nemaju ono što ima ova stranka, naglasio je Radić. To što mi imamo mi ovdje u dvorani, to nema niko. To nema ni HDZ, nema ni SDP, nema niko. Toliko znanja, toliko pameti, toliko branitelja, toliko poštenih časnih ljudi. Koji će demonstrirati hrabrost i odlučnost. Jer Hrvat nije kukavica. Nismo mi ljudi koji smo se slučajno našli malodušni u slučajnoj državi, kako je rekao gospodin Milanović. A vidim da ga neki isto tako podupiru u tome. Mi smo jedan ponosan narod koji je znao u onim uvjetima sagraditi državu, a na nama je da tu državu sačuvamo, da pokušamo napraviti sve da ona ide pravim smjerom. A naš pravi smjer je vrlo jednostavan. Nismo mi protiv Europske unije. Ko je to rekao? Mi smo za Europsku uniju. Ali za savez suverenih zemalja. Mi smo za Europsku uniju gdje će svaki narod imati pravo na svoje mjesto. I na kraju jasna poruka. Naš dom je Hrvatska, to je naša svetinja. Naša misija je nacionalno okupljanje. I reću, ponovit ću ovu riječ koju sam jučer rekao, mi ćemo uvijek za naš hrvatski i europski dom biti spremni, podmetiti leđa, ali biti spremni. Rano jutros Zagreb i okolicu pogodila je obilna kiša praćena vjetrom i grmljavinom. Zbog velike količine kiše ponovno je bio poplavljen podvožnjak u Škorpikovoj ulici, a problema je bilo i na aveni Dubrovnik gdje se srušilo stablo, pri čemu je jedna osoba ozlijeđena. U Svetoj Klari voda je ušla u kuću, što je zahtijevalo intervenciju vatrogasaca, koji su osim toga imali još posla.
Tijekom noći zagrebačke vatrogasce odradili su ukupno 12 intervencija vezanih uz ove oborine. Imali smo ih par uobičajenih naših intervencija koje se događaju svakodnevno. Uglavnom se radilo o intervencijama ispumpavanja vode iz podrumskih prostora, o izvlačenju dva automobila iz podvožnjaka u Škorpikovoj, te o uklanjanjima komada drveća ili cijelih drveća sa automobila ili prometnica. Pa ono što je vidljivo je da se po desetljećima ponavljaju iste lokacije, neke kuće koje su u depresijama, jednostavno su često poplavljene i ti neki podvožnjaci koji su od uvijek problematični. Sada kakva je situacija? Pa situacija je dobra, imamo dvije intervencije u tijeku, jednu upravo završavamo, radilo se o padu drveta na automobile i jedno ispumpavanje vode, tako da je situacija onako. Ja bih rekao da ovako izgleda veliki broj intervencija, no mi dnevno imamo 10 intervencija sa nevremenom ili bez nevremena, Zagreb je veliki grad, tako da je to uobičajeno. Zadnjih par dana veliki broj požara, što moramo spomenuti, što je i uobičajeno, ljudi uvijek misle da je sezona požara po ljeti, no sezona požara u nama počinje upravo kad malo zahladi, kad počne sezona grijanja, kad počne sezona veće potrošnje električne energije, to je prava sezona požara. Ni kiša nije spriječila brojne zainteresirane građane da besplatno obave neke preglede u javnozdravstvenoj akciji povodom Svjetskog dana srca. Statistika nije dobra. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, kardiovaskularne bolesti vodeći su uzrok smrti u Hrvatskoj s gotovo 20.000 preminulih prošle godine, što Hrvatsku čini zemljom s jednom od najvećih stopa smrtnosti u Europskoj uniji. Koristi srce za djelovanje. Naziv je javnozdravstvene akcije koja se održava na Središnjem trgu. Cilj – omogućiti građanima da saznaju kakav je njihov kardiovaskularni rizik. Na temelju kojega ćemo građane sa povećanim rizikom upućivati na kardiološki pregled u Kliniku za srce i krvne žile KBC-a Zagreb, koji je naš suradnik u ovoj akciji. Svjetski dan srca u fokus ima donošenje nacionalnih planova i upravo će ovaj model otkrivanja kardiovaskularnog rizika i upućivanja na kardiološki pregled biti zapravo model prevencije i suzbijanja kardiovaskularnih bolesti u našem budućem i nadam se vrlo skoro nacionalnom planu prevencije kardiovaskularnih bolesti za Republiku Hrvatsku. Svi zainteresirani mogli su besplatno obaviti nekoliko pregleda. Građanima mjerimo arterijski krvni tlak, mjerimo im kolesterol i glukozu u krvi, određuje se indeks tjelesne mase, dobivaju savjete o prehrani, tjelesnoj aktivnosti, preporuku za prestanak pušenja i ovdje su s nama naši kardiolozi iz Kliničkog bolničkog centra Zagreb, iz Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice koji savjetuju i procjenjuju kardiovaskularni rizik. Unatoč nepovoljnim vremenskim prilikama, akcija je izazvala veliki interes građana. Pa prvenstveno zbog sebe osobe, osobnog zdravlja i ovo na jednom mjestu sve u komadu, svaka čast, sve pohvale. Odazivate li se i inače na ovakve akcije? Pa da, bilo je prošlo ljeto ili prošlo proljeće na Jarunu, pa i tamo obavim, jer kad je to sve na jednom mjestu, onda je to sasvim drugačije nešto nego ono kad idete preko doma zdravlja, pa vas šalju tu, pa ovdje, pa sve to. Ovo je sve na jednom mjestu i sve pohvale, svaka čast. Pa ja uvijek kad mogu, kad čujem na vrijeme da se događa tak nešto, volim kontrolirati. Je li vam jednostavnije na ovaj način dobiti sve informacije iz prve ruke nego da to radite? Pa je, i odmah sad dobim, a ovako trebam čekati za svaki pregled. A za kraj vam donosimo nekoliko savjeta za zdravi život te što manji kardiovaskularni rizik. Odbaciti cigaretu ako ste pušač, pravilno se hraniti, više prehrane sa mediteranske, sa puno povrća, voća, mesa koje se priprema lešo, puno ribe, izbjegavati prženu pohanu hranu zasićenu sa masnim kiselinama, smanjiti unos prerađene hrane. Više se tjelesno kretati, barem 150 do 300 minuta svaki tjedan, umjerene do srednje intenzivne tjelesne aktivnosti, a ubraja se sve. To nije samo odlazak u teretanu ili trčanje, to je i malo žustrija šetnja, kućanski poslovi, šetnja sa kućnim ljubimcem, sve se broji i naravno kontrolirati čimbenike rizika.
Devetu godinu zaredom obilježen je Dan dojke i Bra Day. Rak dojke je najčešći oblik zloćudne bolesti te treći maligni uzrok smrti kod žena. Zabilježen je porast broja slučajeva oboljelih žena, no smrtnost je u padu. Ovaj dan ujedno je i uvod u mjesec listopad, koji je poznat kao mjesec borbe protiv raka dojke. Da je važno ići na preglede i na vrijeme otkriti dijagnozu, zna gospođa Ljerka, koja je dijagnozu dobila prije 20 godina, te nakon toga prošla dvije teške operacije. Operirana sam prvi puta prije 20 godina, a drugi puta prije 8 godina. Oba dva puta sam imala ablaciju dojke ili te amputaciju i primala kemoterapije, primala zračenje. Evo me tu sad žive, zdrave, vesele i sretne. A može se reći da joj je život spasio redovni pregled. Mogu vam reći da nisam doživjela tragično, možda zbog toga što sam imala prijateljicu koja je dva puta bila operirana prije toga i bila je kod mene, pa sam s njom prolazila te sve stvari, pa sam nešto i znala o tome svemu. Nije mi promijenio život, nisam pala, kako ono kažu, u bed. Ja sam i dalje se bavila pjevanjem i dalje sam išla i na folklor, naravno ne nakon operacije, ali friške, nego kad je to sve prošlo. Ja sam dalje živjela normalan život jer sam imala nažalost i muža koji je doživio moždani udar, pa sam se više s njime bavila nego sa sobom. Ali ja sam dalje išla i u kazalište i u kino i družila se sa ljudima. Tada su bili promenadni koncerti na Zrinjevcu, gdje sam dolazila na Zrinjevac obučena ko Lili Marlen, ko Charleston djevojka. Liga protiv raka najstarija je civilna udruga na ovim prostorima i, kako kažu, udarili su temelje moderne hrvatske onkologije. Izrazito mi je drago da sam kao pokretač ove javnozdravstvene kampanje već 9. po redu Međunarodnog dana dojki i Bra Day-a u organizaciji Hrvatske lige protiv raka. Uspjeli smo napraviti veliki pomak što se tiče postotka žena koje se odlučuju za rekonstrukcijski zahvat. Danas, kada usporedimo situaciju kakva je bila do prije recimo 10 godina, dvostruko više žena se odlučuje za rekonstrukciju dojke. U Hrvatskoj su na raspolaganju sve tehnike kojima se radi rekonstrukcija dojke vlastitim tkivom, kao i kombinirane tehnike uporabe vlastitog tkiva i implantanata ili samo implantanata. Pa pacijenticama je bitno objasniti da to što će ostati bez grudine znači da nakon operacije nema opcija za rekonstrukciju istih. Bit ove akcije je objasniti pacijenticama da danas sa našim timom imamo dovoljno razvijenu infrastrukturu i znanje da svaka pacijentica izađe iz sale sa dojkom. Znači imamo čitav niz tehnika kojim možemo rekonstruirati izgubljenu dojku. Bilo da se radi o implantatima ili o vlastitom tkivu. Treba naglasiti da rekonstrukcija dojke ne utječe na povrat bolesti, niti je prepreka u dijagnostici eventualnog lokalnog povratka. Trebali bi sami se brinuti za sebe, odnosno samo pregled nekakav, onda postoje te metode od ultrazvuka nadalje. Magnet je sad isto popularan i bitno je vidjeti da li u obitelji postoji kakav rizik. Jer ako postoji rizik, onda treba malo više pripaziti na to. Od koje godine trebali ići na mamografiju? Pa standardno od 40. nadalje mamografija i ultrazvuk. Prije 40. između 30. i 40. ultrazvuk, jer su grudi gušće. Samo pregled maltene, čim počnu grudi rast, treba gledati da li se tu šta mijenja. A kako bi se eventualne promjene u zdravstvenom stanju što prije primijetile, izuzetno je važno odlaziti na preventivne preglede. Filozofski fakultet bio je domaćin Europskog dana jezika, koji je okupio brojne jezičare, književnike, nastavnike i profesore. Posjetitelji su mogli istražiti mnoge zabavne i poučne sadržaje, a tamo je bila i naša Cvita Bilić. Još jedan festival jezika na Zagrebačkom jezičnom hramu Filozofskom fakultetu privukao je velik broj zainteresiranih učenika, studenata i profesora, koji su na više desetaka štandova mogli saznati i sve o ljepotama romanskih, germanskih pa i ugrofinskih skupina jezika.
Ovi potonji u zadnjih nekoliko godina privlače velik broj studenata. S ponosom ističu s katedre za hungarologiju. Naš je program složen na način da studenti koji nemaju nikakve veze s mađarskim i nisu mađarskog porijekla mogu studirati od početka mađarski kao strani jezik. Dakako, uvijek se nađe oni koji su posebno motivirani studirati ovaj jezik zbog svog porijekla ili nekog posebnog interesa. Međutim, velika većina naših studenata nisu znali, odnosno ne poznaju mađarske od prije, ali se tijekom studija zaljube u taj jezik kada vide kako je poseban. Potvrđuje to i njezina mađarska kolegica koja već 2 godine zagrebačke studente podučava susjednom jeziku. Ove akademske godine njih 10. Zaista volim raditi ovdje. Jako mi se sviđa grad, kao što sam i ranije spomenula. Nije ni prevelik, ni premal. Sve je blizu. Na fakultetu su studenti jako motivirani. Nema ih puno, ali jako su motivirani, tako da im je izuzetno lako predavati. Evo i što je iz njezinog iskustva studentima najveća prepreka u svladavanju mađarskog. Drugačije, čula sam to puno puta tijekom današnjeg dana. Kako je jednostavno drugačiji od hrvatskog ili bilo kojeg drugog jezika. Morate naučiti razmišljati jednom drugačijom logikom. A drugačije razmišljanje zahtjeva još jedan jezik iz ugrofinske skupine, to je finski. Armin nam je pojasnio u čemu je tajna njegove privlačnosti. Mislim da razlog leži u tome što je dosta drugačiji od ostalih jezika. Za mnoge je vrlo egzotičan jer je jezik s malim brojem govornika, a također s vrlo izraženim posebnostima i specifičnim karakteristikama. Velik broj posebnosti krije se i u francuskom, čiji je štand bio okupiran znatiželjnim posjetiteljima. Imali smo velik broj posjetitelja svih dobnih skupina, od učenika osnovnih škola, 10-godišnjaka pa sve do starih ljudi. Jako su zainteresirani. Bio je ovo vrlo ugodan dan. Mislim da većina nas još uvijek francuski smatra vrlo ugodnim jezikom, jezikom ljubavi. To je također jezik koji se govori u brojnim zemljama svijeta. Stoga u poslovnom smislu njegovo znanje nudi brojne mogućnosti. Puno mogućnosti pruža i znanje talijanskog jezika, koji je sve popularniji među učenicima iz kontinentalne Hrvatske. To sve više, što nas čini zapravo jako sretnima. Ono što smo im mi danas ponudili i što smo im na neki način možda pokušali približiti Italiju na taj način, imali smo jako puno interaktivnih igara, kvizova, imali smo 3 jezične radionice koje je vodila profesorica talijanskog jezika ovdje baš na Filozofskom fakultetu. Ono što smo primijetili da ih osim jezika jako zanima i talijanska kultura, talijanska povijest, gastronomija, moda, sve ono lijepo što Italija može ponuditi, toga zaista ima puno. A Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu nudi studijske programe na čak 25 jezika svijeta. Od ove godine i studij japanologije, što ga čini jednim od najraznovrsnijih akademskih jezičnih centara u ovom dijelu Europe. Nakon jučerašnjih visokih temperatura stigla je kiša koja je rashladila metropolu. Detalje ovog tumurnog dana snimio je naš Robert Malić.
Hoće li vam sutra biti potrebni kišobran ili možda sunčane naočale? Doznajte u nastavku. U Zagrebu će biti djelomice ili pretežno sunčano, ujutro povremeno s povećanom naoblakom. Puhat će umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 12 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna između 16 i 18, u okolnom gorju od 9 do 11 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu većinom sunčano, u unutrašnjosti još u noći i rano ujutro pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu, osobito na istoku Hrvatske, a zatim razvedravanje sa zapada. U unutrašnjosti će puhati umjeren do jak sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Na moru jaka na udare i olujna bura, a podnove lebita prije podne i orkanski udari. Najniža temperatura zraka između 9 i 14, na Jadranu od 15 do 19. Najviša dnevna od 13 do 18, na obali i otocima između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Uz jačanje anticiklone, biometeorološke prilike će se naglo poboljšati, najprije u zapadnim predjelima, a kasnije i na istoku. Uz jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar na kopnu te buru na Jadranu, osjet hladnoće bit će izraženi zbog čega se upozorava na adekvatnu zaštitu pri odjevanju te aktivnostima na otvorenom. Tegobe od kojih inače pate meteoropati i kronični bolesnici trebale bi slabiti u odnosu na prethodne dane. I stigli smo do kraja naših vijesti. Želimo vam ugodan ostatak subote te naravno ostatak vikenda. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.